sono stato riuscito a Babasevi il gioco vale internazionale. Na pozornicu nam dolaze članovi Kuda, Slavko Janković i Šiškovci. Polku Šiškovcima njeguje se od 1935. godine, no tek 70. počinje se ozbiljno pristupati folkloru. Od 74. godine društvo nosi ime po etnom muzikologu i pravniku Slavku Jankoviću, koji je po majci bio iz Šiškovaca. Prvi je zapisao novi zapis svatovskog nadjeva Svatovca, te skupio po 20.000 desiteračkih gostika. Društvo je svoje povijesti sudjelovalo na gotovo svi svakoga u Bosni Slavoniji, a obišao je i cijelu Hrvatsku. Gostovali su u Makedoniji, Srbiji, Bosni, Hercegovini i Americi. Svako prve subote u rujnu društvo organizira skupi svatovskih običaja i nadjeva posvećenu upravo Svatovcu i Slavku Jankoviću. Voditelj David Štimac, a izvršen splet pjesama i kola. Kud je Slavko, a Šiškovci selo, dođe niko, bit će nam veselo. Vjerujem da će biti veselo u narednim minutama, stoga zaplješćite kutu Slavko Janković iz Šiškova.